čistima srcem, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božim zvati. Radujte se i kličite, velika je plaća vaša na nebesima. Bog doista kaže, evo sve činim novo. I stoga ono što je najavljeno nije samo novi čovjek, nego također novo stvaran. I Petar Krizogon, tumačeći svetoga Pavla, kakav je zemljanin, dakle čovjek, Adam, takvi su i svi zemljani. Bog je očitovati onoliko koliko Božja ljubav bude prisutna u našim životima. Ali su oprani krvlju Sina Božje. Po žrtvi njegovoj stekli su vječnu baštinu i njihova je krv za Krista prolina. Neminovno, nezaobilazno, vjerničkoj duši danas se nameće pitanje, hoću li ja ugrati? Bilo doista prema tom cilju, u čemu se moram promijeniti? I zvaće ih svojim sinovima i čerima. A budu li zbog toga progonjeni? Budu li trpjeli pogrde i laži zbog imena Božijega, velika je nebeska nada, neusporediva, njihovo je kraljevstvo nebeska. Svi svedi u nebeskoj slavi, zagovarajte nas, pomozite nam, nadahnite svojim primjerom, usmjeravajte i našom nadom života možemo oboriti svaki naš posao. Svaku našu riječ i misao, svaki naš susret i odnos drugim.